Đumbir i kurkumu je najjednostavnije naklijavati u perlitu. A šta dalje treba raditi? Pogledajte u nastavku videa. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Kao što sam najavila, današnja tema je sadnja kurkume i đumbira u zemlju. Znači, ovi komadi đumbira i kurkume su bili izvjesno vrijeme u perlitu. Naravno, perlit treba da bude samo vlažan, ne mokar. Ja sam ga pokrila da ne bi se brzo gubila ta vlažnost, pokrila ovom prozirnom folijom. Naravno, ponekad otkrivala to, prekontrolisala kako izgleda perlit, je li vlažan, treba li malo samo zaliti, najbolje onom špricaljkom i malo kontrolisala korijenje i onda opet stavljala ovu foliju. Skoro svo korijenje koje sam stavila na naklijavanje je pustilo male korijenčiće, neke sam trebala još prije posaditi, neki su pustili čak i lisne štapke, ali evo ja ću to danas uraditi. Znači, jedan dio ću posaditi u zemlju, u supstrat, a onaj dio koji još nije pustio dobro korijenje, njega ću i dalje ostaviti u perlitu jer mi je to jednostavnije, pa onda nekad će i to doći na red. S obzirom da sad počinje prava sjetva i da skoro svaki dan se nešto drugo radi, bilo to sadnja reznica u supstrat ili sjetva, treba osloboditi prostor i raditi jedno po jedno. Tako je danas na red došlo i ovo. Ja sam ovu zemlju morala zbog mušica staviti u mikrovalnu pećnicu. Znam da to nije svaki put dobro. To se obično radi samo kod zemlje koja je za sjetvu, ali ja sam sad i ovu zemlju isto tako stavila u mikrovalnu pećnicu da ne bi došlo do širenja mušica. Ja znam da tim uništavam i mikroorganizme, ali dok malo otopli ja ću ovoj zemlji dodati ono što joj treba. Znači, ovaj put neću puno zatrpavati ovo korijenje, nego ću ga opet staviti kao što sam stavila na naklijavanje, a onda dok malo ugrije, onda ću staviti preko tog dobru zemlju i onda će se mikroorganizmi širiti i na donji slojeve ove zemlje, to jest ovog supstrata. Ovo je supstrat, ovo je zemlja za cvijeće u koju sam dodala malo pijeska. Meni je bitno uvijek kad se korijen razvija da je zemlja propusna. Uz to bi mogla dodati, evo okrenut ću, ovdje se vidi korijenje. Okrenut ću ovo korijenje ovako da ga ne bi povrijedila i odavde ću čak uzeti malo ovog perlita i pomiješati u zemlju. Uvijek je dobro kad biljka, kao što sam rekla, pušta korijen, da je zemlja propusna, da je zemlja prozračna, tako da se taj korijen može lijepo razvijati i lijepo širiti. Neću do vrha stavljati zemlju, ovaj supstrat, kao što sam rekla, zato što ću poslije još ću tu dodati zemlje, ali sad će to ići do pola. I naravno, i kad ovo posadim, stavit ću ovu prozirnu foliju preko ovoga. S obzirom da je u stanu jako toplo, zima je, danas je nešto propadalo kao snijeg, tako da se još uvijek mora stan zagrijavati prilično dobro i zbog toga naravno uvijek je opasnost da ne dođu
one mušice i da ne krenu da se razvijaju, da se šire, tako da ja o tom moram zaista voditi računa. Sad ću ja staviti ovo korijenje isto onako kako je bilo u perlitu, znači ovaj korijen staviti dole, samo položiti. Evo vidite, ova kurkuma je isto pustila korijen ovdje, ali ja je nisam prerezala, za nju mi treba malo veća posuda. Ne znam sad da li da je prerežem, vidjet ću. Znači sad sam još dodala ovdje malo u zemlju perlita, zemlja je prozračna i ja ću to još nasuti ovdje po ovom korijenu. I onda će ovi komadi đumbira i ova kurkuma jednostavno pustiti lisne štapke i onda ćemo čekati maj kad se biljke mogu posaditi vani. Ja ću posaditi ili pod foliju ili u ovaj mali plastenik, vidjet ću, još nisam odlučila tačno. Ali gdje god bude, ja se nadam da će ove godine da ću moći nešto izvaditi od korijenja. Ja sam pokazala u jednom videu, u stvari skoro pa da mi je đumbir procvjetao, napupao je bio, međutim tad je zahladnilo i pup se nije uspio otvoriti, ostalo je samo na tome. Đumbir može u svakom slučaju ozbiljnije uzgajati onaj koji ima plastenik. Međutim, s obzirom da ja nemam veliki plastenik, vidjet ćemo kako će to biti. Možda može i u malom, ali za sad će biti ili folija ili taj mali plastenik, pa ćemo vidjeti kakvi će biti rezultati. Znači, ovo su sad đumbir, kurkuma, znači nije počelo gnjiti. Savjetujem svakom kad stavlja komade ili đumbira ili kurkume, komade koje siječe, obavezno sačekati da se osuši ovaj dio. Evo ovdje se vidi da se osuši ovaj dio, jer ako se taj dio ne osuši, onda korijen počinje gnjiti. I ne zalijevati puno. Za početak je dovoljno staviti u prozračan supstrat, ako stavljate u supstrat, ili u samo malo vlažan perlit i onda nema problema. Ovaj supstrat ću sad samo malo zaliti, samo malo. S obzirom da je ovaj supstrat već malo vlažan, ne treba biti nagla promjena. Ako je u perlitu bilo onako samo malo vlažno, i dalje treba biti i ovaj supstrat takav i znači ne treba ga previše zalijevati. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.